Radovi u ulici Tode Švrakića su rezultat potpisanog memoranduma hitnog oporavka od poplava između BiH, Svjetske banke, Republike Srpske i grada Prijedora, izjavio je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković i podsjetio da se u Prijedoru tim povodom realizuje 5 projekata. To je prvi projekat rekonstrukcija izvedenih radova zbog šteta u poplavama u primarnom vodu kanalizacije u Tukovima, zatim sanacija ulice Tode Švrakića pored rijeke Sane, jedan dio Rudničke ulice u dužini od 500 metara, ulica Tode Švrakića je oko 1800 metara, imamo planiranu sanaciju puta od Ćele, odnosno od Saničana do Rakelića, to je zaostalo od prošle godine, i imamo rekonstrukciju, odnosno izgradnju primarnog voda za vodosnabdijevanje ulice Ive Andrića, koja je bila izvan projekta koji je rađen za naselje Gomjenica. U ovih 5 projekata ukupno će se investirati 1.040.000 maraka, precizirao je Đaković i dodao da su radovi na obnovi ulice pored rijeke Sane povereni preduzeću Hidrokop. Mi smo u Prijedoru već rekonstruisali 80 km gradske vodovodne mreže, a radove u ulici Todora Švrakića smatramo rutinskim poslom koji ćemo završiti i prije dogovorenog roka od 40 dana, naveo je direktor Hidrokopa Radislav Babić. Vrijednost radova je 247.000 bez PDV-a ili 289.000 sa PDV-om. Dužina je nekih 900 metara i tako. Uglavnom mi smo već danas tu na terenu. Ujedno uvođenje i početak radova. Najavom asfaltiranja i uređenja ove makadamske ulice u kojoj se u ljetnim mjesecima, kako ističu mještani, nije moglo živjeti od prašine, zadovoljan je i Slobodan Dukić. Asfalt, to je život ovdje. To je ovdje nemoguće bilo živjeti, a kako ćemo sad, vidit ćemo. Obnova ulice Todora Švrakića uz ulaganje od 290.000 maraka biće okončana za 40 dana, a uz prisjećanje da je Švrakić u Sarajevu zajedno sa Prijedorčaninom Perom Popovićem i Brankom Radulovićem iz Mostara 1907. godine organizovao prvu likovnu izložbu u istoriji bosansko-hercegovačkog slikarstva.